Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. Vijest dana. Snijeg zabijelio dijelove Hrvatske i izazvao velike probleme u prometu. Niz nesreća zbog orkanskog vjetra i snažnih nanosa, dio A1 zatvoren za sve, uživo smo na Busiljevu. Ostanite s nama u Dnevniku, donosimo i ovo. Zaustavljali se pravosuđe. Osim sudaca, od ponedjeljka štrajkaju i državni odvjetnici. Traže da im se plaće urede sukladno standardima država članica EU. Premijer odgovara. To što su ove godine izbori, to za nas nije trenutak. Nema šanse da će se nešto promijeniti. Ja mislim da sam bio dovoljno jasan. Može trajati taj bijeli štrajk što se nas tiče 10 godina. Dalje brojne reakcije oko izmjena kaznenog zakona kojim se želi kazniti sve one koji bi u buduće odavali informacije iz istraga. Hrvatsko novinarsko društvo najavljuje veliki prosvjed 31. siječnja. USKOK podigao optužnicu protiv bivšeg direktora JANAF-a Dragana Kovačevića. Za mito uzimao skupa odjela. On pak najavio da će kazneno prijaviti Hrvoj Šipek, tužitelja i člana uprave JANAF-a. Nakon 17 godina ponovno će nositi bijeli dres. Ivan Perišić, novo je pojačanje Hajduka. Vraćam se tu, da mi kažem, ovo sunce nek mi sja. Diljem Hrvatske jutros je počeo padati snijeg koji je izazvao niz problema u prometu. Zagrebačka zimska služba u pripravnosti od 22 sata sinoć, a od ranog jutra svih je 240 ekipa zbog snijega na terenu. Zbog jakog vjetra u prekidu su neke trajektne i katamaranske linije, a vozače se diljem zemlje poziva na oprez. Vremenske neprilike zadale su glavobolju vozačima. Snijeg je stvorio probleme putnicima koji su iz Dalmacije krenuli prema Zagrebu. Stanje je na cestama prilično komplicirano, tako da preporučili bi svakome ko nema auto adekvatnu zimsku opremu da uopće ne kreće na put, ako može znači da odgodi putovanje, jer stvarno je bilo tjesno prolaziti preko ovaj malo lokalnih cesta. Cestari rade svoj posao, ali su zapusti trenutno i jako je problematično ići. Malo se vraćali s Maslenice i dobro. A tamo je zatvorena cesta? Pa smo išli preko, kako se reče, Posedarje. I koliko vam je to odužilo put? Pa mogli smo davno biti u Zagrebu, još smo ovdje. Jako je lijepo zagledati, zavoziti, ne baš tako divno, ali nema veze, nije nam prešao. Snježna mećava u Zagrebu izazvala je kaos kakav se godinama ne pamti. Snijeg je od jutra okovao prometnice, zbog čega su nastale brojne gužve i zastoji. Samo na području Zagreba policija do 14 sati zaprimila 34 dojave o nesrećama. To je gotovo dvostruko više nego u običajnim danima kada su idealni uvjeti na kolnicima, kada ih bude između 15 i 20. Imamo samo jednu prometnu nesreću sa ozlijeđenim osobama, dok je u svim drugim prometnim nesrećama nastala na sreću samo materijalna šteta. Zbog jakog snijega i smanjene vidljivosti vozilo se usporeno, a na terenu je radilo 240 ekipa Zagrebačke zimske službe. Određenih problema i odstupanja u javnom gradskom prijevozu je bilo, ali to je s obzirom na intenzitet padalina i na vremenske uvjete koji su nas zatekli zanemarivo. U roku 6 sati je normaliziran promet i preko 90% ulica u gradu Zagrebu je očišćeno i u funkcionalnom stanju su za neometano i sigurno prometovanje vozila na cesti. Tijekom dana bio je povećan broj intervencija u hitnoj pomoći. Dvije prometne nesreće izazvale su teže posljedice za građane. Bila je jedna nalet na pješaka, druga je bila prometna nezgoda sa dva osobna auta. Jedna osoba je prevežena u kliničku bolnicu Dubrava. Od jutra smo imali više ozljeda, tako da do sad ukupno imamo 10 ozljeda kao posljedica padova na ovoj klizavoj površini. Uglavnom se radi o ozljedama ekstremiteta, znači najviše nogu. Imali smo jedan pad sa bicikla, ta je osoba također prevežena u kliniku za traumatologiju. Pune ruke posla imali su i vatrogasci. Više od 30 stabala palo je na parkirališta ili automobil. U Podsusedu u smjeru Zagreba jedno je palo na cestu. Mi se pa pašće, pada, glavo, pada.
Snijeg se čistio ispred kuća. Gospodin Mio više od sat vremena pokušavao se riješiti bijelog pokrivača. Nisam ga baš jedva dočekal, ali moram čistiti. Da ne napada previše, onda neću moći čistiti. To je. A nije da sam lud za snijegom. Na snijeg svatko reagira drugačije. Snijeg nije nešto što baš mi daje puno veselja. Dosta je ovo. Danas jedan dan je dosta za cijelu zimu. Diljen kvartova u Zagrebu ipak veselo. Grudalo se i radio Snjegović. Evo, baš lijepo što smo dočekali taj pravi prvi snijeg u Zagrebu. Pa za mene je idilo, ja sam zimski tip, inače meni je ovo super. A ne znam da me iznenadilo, nije pa zima je. Ne bi trebalo iznenaditi. A iznenadio nije ni 98 ekipa zimske službe Ličko-senjske županije. Ništa ovo nije alarmantno, ništa nije neuobičajeno. Ali apeliram da vozači na put ne kreću bez zimske opreme. Iako je Zagreb daleko od rekordne 2013. kad je grad bio zatrpan sa 68 cm snijega, zbog vremenskih neprilika na prvom mjestu svejedno je pojačan oprez zbog zimskih uvjeta na cestama. Lucija Ptičar, N1, Zagreb. Vidjeli smo, snijeg i poledica stvaraju poteškoće na prometnicama diljem zemlje. Od jutra je na autocestama bio veći broj prometnih nesreća. Na Busiljevu je naša reporterka Teja Mihanović. Teja, smiruje li se sad situacija na cestama? Nina, situacija na cestama se smiruje, snijeg polako prestaje padati i teretna vozila s prikolicama su počela voziti autocestama kako smo imali prilike vidjeti ranije dok smo prolazili autocestom. Trenutno smo na Bosiljavu gdje ima otprilike 25 cm snijega. Kao što znamo, najavljivalo se i do 40 cm. Čak je i civilna zaštita izdala i sustav za poruku kroz sustav za rano upozoravanje da je na cestama opasno vrijeme i da oni koji ne moraju se ne izlažu i ne izlaze na ceste. O stanju trenutno reći će nam više gospodin Domagoj Lončar iz Hrvatskih autocesta. Dobrodošli u program N1 i dobro večer. Dobro večer. Možete li nam reći kakvo je stanje trenutno na cestama? Dijelom ste u pravu, znači otvorena je cesta prema Splitu, tamo je nešto bolje stanje, dok su ceste prema Rijeci još uvijek zatvorene, ali zbog zimskih uvjeta Stara Riječka i autocesta zbog vjetra. Tako da u principu evo cijeli dan pokušavamo održati promet maksimalno otvorenim, međutim ne možemo protiv ovakvih uvjeta, kombiniranih snijeg i vjetar. Koje bi bile vaše preporuke za vozače koji moraju ići na cestu? Kako se zaštititi? Pa preporuke su uvijek iste. Prvo i osnovno se treba informirati, naravno preko HAK-ovih web stranica, aplikacije, isto tako HAC Hrvatske autoceste imaju informacije na svojim web stranicama u realnom vremenu. Naravno, u ovakvim uvjetima je poželjna zimska oprema i to baš zimske gume. Nekoliko problema smo imali danas prilikom stavljanja lanaca na dionici, onda to ometa radove vozila zimske službe, ometa čišćenje kolnika i problem predstavlja, ljudi nisu baš vični, to se ne radi svaki dan i onda ko to uči u dubokom snijegu nije baš zgodno. Znači najbolje je bilo zimske gume i informirati se. Da. Spomenuli ste i nesavjesne vozače, je li danas bilo kakvih problema po cestama? Čuli smo da je bilo i dosta prometnih nezgoda, pa možete li nam reći na kojim dijelovima cesta je bilo najviše? Pa bilo je dosta problema. Imali smo baš iz ovih spomenutih razloga, znači neprilagođavanje uvjetima na cesti, ljetne gume, imali smo nekoliko izljetanja, što nam naravno to je onda imamo problem jer moramo intervenirati. I evo to je generalno, nije, hvala Bogu, nije bilo nekakvih većih posljedica, uglavnom se radi o nekakvoj materijalnoj šteti na vozilima, opremi i tako. Koje su kritične točke na cestama gdje vozači najviše trebaju pripaziti? Kritične točke su prvenstveno izlazi iz tunela,
jer u tunelu snijega nemamo, onda izađemo van na zasnježen kolnik u momentima kao što je bilo danas, kad je naprosto snijeg toliko intenzivan da je kolnik zasnježen unatoč radovima zimske službe. Na nekakvim objektima gdje se cesta, gdje skliskija cesta i tako dalje, ali izlaze iz tunela su uglavnom najveći problem. Da. I za kraj, kakva se situacija očekuje u sljedećim danima? Snijeg lagano prestaje padat, kroz nekakvih sat dva vremena bi to trebalo definitivno i prestat. Tijekom noći očekujemo dosta niske temperature, do minus 10, a u narednim danima očekujemo suho i hladno uglavnom. No. Hvala vam na razgovoru. Hvala vam. I dodajmo za kraj, razgovarali smo danas s Ličanima, ali i s brojnim ljudima koji su prolazili na odmorištima. Kažu nam da su jedva dočekali zimu i zimske radosti. Ličani posebno kažu za sjećanje, ovo je ipak normalno vrijeme, no svakako valja pripaziti na sva ona upozorenja koja izdaju službe i ne ići na ceste ako to nije nužno. Hvala ti, Teja, na ovim informacijama. Hvala i tvom gostu. Doslovno filmska potjera zagrebačkim ulicama odvijala se noćas oko 2 sata i 30 minuta. Završila je sudarom na autocesti A1 u smjeru Zagreba. Policijski službenici uočili su kombi vozilo stranih nacionalnih oznaka za koji su posumnjali da prevozi strane državljane. Vozač kombi vozila se odbio zaustaviti na naredbe policijskih službenika te se dao bijeg u smjeru Zagreba. Dolaskom do naplatne postaje Lučko probio je spuštenu rampu te je, grubo kršeći prometne propise, nastavio vožnju kroz Zagreb. Nakon potjere i udaranja u policijsko vozilo, policijski službenici su uhitili vozača za kojeg je utvrđeno da se radi o 31-godišnjem državljaninu Moldavije, dok su se u vozilu nalazila 32 strana državljana. Gotovo su svi neozlijeđeni, a liječnička pomoć pružena je jednom punoljetnom državljaninu i jednoj maloljetnoj osobi. I ovo je policija zaustavila. Mislim da je Božinović kazao da je prošloj godini, dakle 2023. policija uhitila 1880 krijumčara. Da je u prvih, koliko smo sada, 3 tjedna niti, 2024. već uhićenih krijumčara. Policija će raditi svoj posao, ona na granici što treba na granici, a ova po dubini ono što treba po dubini. Prometne nesreće se događaju, znači događa se nešto što se fenomenološki nije događalo, mislim, prošle godine, bez obzira na te podatke. Policija, ko će drugi nego policija brinuti o sigurnosti na cestama? Ne vidim kako ćemo ih drugčije locirati. Pa vidite, to sve državljani trećih državljana. Svi, ne znam, ovaj danas iz, odakle, Srbije, Moldavije, ne znam. Prema tome nisu to ljudi koji su tu organizirani, ali to su ozbiljne krijumčarske mreže koje rade. Dakle, svi oni se negdje nekako dogovore da nekoga ukrce. Policija ima zadatak da to suzbija i kontrolira. Državni odvjetnici pridružuju se bijelom štrajku sudaca. Od ponedjeljka 10 dana radit će samo hitne predmete. Odlučila je tako njihova udruga, čiji je upravni odbor jučer jednoglasno odbio ponudu Ministarstva pravosuđa za materijalna prava. I oni i suci ističu, bore se za ono što im je vlada već obećala, a nije ispunila. S druge strane, premijer jasno kao nikada do sada poručuje. Indeksacija koju traže sada neće proći. Prekipjelo je i državnim odvjetnicima. U ponedjeljak dolaze na posao, ali rade samo ono što je hitno i pridružuju se sucima u bijelom štrajku. Mogu vam primjerice reći da bi žurni predmeti bili predmeti u kojima su okrivljenici lišeni slobode, u kojima bi mogli se povrijediti neki prekluzivni rokovi, predmeti iz nadležnosti državnog odvjetnika za mladež i svi poslovi u službi dežurstva. Jednoglasno su odbili ovo tjednu ponudu vlade o materijalnim pravima, inzistiraju na onome što im je vlada kao i sucima prošle godine obećala, a nije ispunila. Cjelovito rješenje za njihove plaće, indeksaciju, razradu koeficijenata i materijalna prava.
Na to pitanje vam ne mogu odgovoriti. Oko 2/3 državno-odvjetničkih dužnosnika je učlanjeno u udrugu, svi članovi su pozvani, obavijesti su im poslane, to ćemo vidjeti. U isto vrijeme suci se za mjere već pripremaju. Mnogi od njih su otkazali ročišta za ponedjeljak i utorak, a odvjetnici i stranke koji su prošloga proljeća loše prošli u dvotjednom bijelom štrajku sudaca na koji se naslonio gotovo 2 mjeseca dug štrajk sudskih službenika, poslali su im apel. Molimo vas, nek vam ne bude teško, uštedite novce strankama i vrijeme odvjetnicima, pošaljite nam putem e-komunikacije ili bar na mail obavijest da se ročište odgađa, ali imali smo prošle godine slučajeve putovanja, dolaska u druge gradove na ročište, lupanja na vrata, rasprava nije bila. Ministar pravosuđa i šef udruge sudaca čuli su se tijekom dana telefonski. Očito su samo ponovili zahtjeve i ponudu i nisu ništa dogovorili. Uvođenje materijalnih prava zahtjeve udruge hrvatskih sudaca, a ponovnim odbijanjem svog vlastitog zahtjeva zajedno s povećanjem plaće, preuzeli su odgovornost za štrajk i sve njegove posljedice. Današnjim odbijanjem udruga hrvatskih sudaca ponovno je dokazala da je odluka o provođenju štrajka donesena danima prije posljednjih razgovora s vladom i prije odluke odbora udruge hrvatskih sudaca. Ivan Malenica pak razmatra mogućnosti osporavanja mjera upozorenja. Mnogi pravnici smatraju da za to nema instrumente, barem ne pravne i učinkovite, a udruga sudaca ministru je brzo odgovorila. Evo, ja bih samo uputila ministarstvo da već je savjetodavno vijeće europskih sudaca koje djeluje pri Vijeću Europe u svom mišljenju navelo da ako suci smatraju da je ugroženi standard njihove neovisnosti, da je njihovo pravo i dužnost boriti se za te standarde neovisnosti i ako to čine, da to trebaju učiniti neustrašivo. To upravo i mi radimo. Isto to se može pročitati i u presudi Europskog suda za ljudska prava u predmetu Žurek protiv Poljske. Za vladu akcija sudaca i državnih odvjetnika nema logike. Apeliram na njih da malo budu razumni, da se dimenzioniraju. Spremni smo razgovarati uvijek i svaki put sa svima. Ali kao što nikada nismo na bilo kakve ucjene pristajali, nećemo ni sada. Indeksacija na koju inzistiraju, kaže premijer, sada neće proći. Ja im poručujem da napuste svaku nadu, kogod ih savjetuje, da će nekakvom ucjenom, bijelim štrajkom ili na bilo koji drugi način dobiti ono što žele sada jer misle da su izbori. To nije trenutak. Sad ne. To sad neće dogoditi. Mislim da je važno da toga budu svjesni. Sve su strane tvrde i dalje otvorene za razgovore, ali novi termin za sad nije dogovoren. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Bivši direktor JANAF-a Dragan Kovačević najavio je, kada je protiv njega podignuta nova USKOK-ova optužnica, da će prijaviti šeficu DORH-a Zlatu Hrvoj Šipek i tužitelja Tomislava Kambera zbog zlouporabe položaja i ovlasti, a člana uprave JANAF-a Vladislava Veselicu zbog davanja lažnog iskaza. Bivši šef JANAF-a ističe da je DORH-ov cilj osobno sramoćenje ljudi koji im smetaju, da se povežu s nekim radnjama, a da za to ne postoji nikakav ozbiljan dokaz. Ističući kako je optužnica protiv njega lažna, izmišljena i iskonstruirana, te bez ijednog dokaza, Kovačević priznaje kako ne poznaje i priznaje Ured europskog javnog tužitelja kao instituciju, te da će Kamber kao vladin delegirani tužitelj morati odgovarati za svoja nedjela. Ove optužbe dolaze nakon što je ranije danas USKOK podigao optužnicu protiv Kovačevića, kojeg tereti da je od poduzetnika Kreše Peteka uzimao novac u zamjenu za namještanje poslova u JANAF-u, a Peteka da je Kovačeviću i njegove obitelji te prijateljima kupovao odjeću. A u optužnici protiv bivšeg šefa JANAF-a Kovačevića i poduzetnika Peteka, što je u nastavku afere JANAF jučer podigao USKOK, spominje se ime visokog, odnosno aktualnog suca Visokog kaznenog suda, Ivana Turudića. Turudić se trenutno natječe za funkciju glavnog državnog odvjetnika. U razgovoru u emisiji N1 studiju Živo prije, sudac Turudić lani je naglasio da mu bivši šef JANAF-a nikada nije kupio niti jedan komadić odjeće. Dragan Kovačević, kojeg osobno poznajem, nije mi nikada kupio niti jedan komadić odjeće, niti je to bila tema i jednog razgovora, niti sam njega povezivao zapravo sa mjestom gdje sam ja i puno drugih ljudi sa jednog legalnog mjesta, sa prodavonice koja je imala diskontnu prodaju, kupao pa možda i 15 godina odjela. Mislim da je bilo fair i da je
iz medija, zapravo sa portala sam saznao da je taj slučaj vodio USKOK. Dakle, da nije bio umješan, da izvide nije radio USKOK, nego radio sam USKOK. Pa mogli su me pozvati i pitati, ja bi im dao sve informacije koje imam. Uvijek sam ih spreman i dužan podijeliti. Ali tog poziva nije bilo? Nije tog poziva bilo. I to jednostavno nije fair postupanje, to nije postupak koji služi utvrđivanju istine, nego je objava u medijima služila mom osobnom sramoćenju. Ja sam tu svjedok. Dakle, nisam nikada kupio ni na čiji račun, osobno sam plaćao sve svoju odjeću koju sam tamo kupao, nekog dijela, nije bilo niti jedno odijelo u pitanju. Poslije sam saznao da se radilo, da je plaćen neki moj račun 1800 kuna. Pa ja sam tamo kupio kroz 15 godina, pa možda 50-100 tisuća kuna, bilo bi stvarno stupidno. Ako apstrahiramo da je nemoralno, što je naravno točno, bilo bi stupidno da uzima vrijednost 1800 kuna od Peteka kojeg u životu nisam vidio i od Dragana Kovačevića koji je moj površni poznanik. Dakle, drago mi je i dobro je, to nemam ništa protiv da se propituje i takve stvari kod sudaca, samo dok se trn u mom oku gleda, mrvica u mom oku, ne vidi se balvani očima nekih drugih sudaca, kojih ima puno. Naime, ja nisam nikada koristio stan od gradonačelnika Bandića. Nije mi gradonačelnik Bandić, bivši gradonačelnik Bandić, zaposlio ženu. Mediji uopće nisu nijansirali da ja to nisam nikakav optuženik, da sam ima svjedok. Pa svjedoka se treba pozvati, onda i pita ga što zna o tome. Ovako se čini kazneno djelo. Odaje se povrede tajnosti podataka iz članka 307. Dakle, izvidi kaznenih djela su dan danas tajni. To nema veze s ovim recentnim najavama izmjena kaznenog zakona. I dan danas su tajni i osobe koje ih daju medijima čine kazneno djelo. Njima je to na dušu. Ja sam uvijek spreman odgovoriti na pitanja. I stranke Možemo problematiziraju odgovor suca Visokog kaznenog suda, kandidata za glavnog državnog odvjetnika Turudića, na pitanje zastupnice Sandre Benčić i stranke Možemo u vezi izuzimanja od predmeta svog bratića Mire Vrlje tijekom saslušanja pred saborskim odborom za pravosuđe. Turudić navodi da se od odjele spornog spisa izuzeo nakon mjesec i pol, dok se Jutarnji list poziva na odgovor koji stiže sa Županijskog suda, a u njemu stoji da se Turudić izuzeo 206 dana nakon dodjele spisa. Doći na saborski odbor za pravosuđe pa govoriti neistinu u trenutku kada si kandidat za budućeg glavnog državnog odvjetnika pokazuje do koje razine, ali doslovno do koje razine je povezanost sa političkim strukturama uništila i razorila i samokritiku, a i uopće sposobnost racionalnog razmišljanja. No to nije jedina neistina koju je Turudić na tom odboru izrekao. Osobno sam mu postavila pitanje kako bi on sam ocijenio svoj iskaz, obzirom da je sudac i to radi svaki dan. Dakle, njegov posao je da nečiju izjavu ocijeni kao vjerodostojnu ili nevjerodostojnu kako bi na temelju svoje ocjene mogao donijeti presudu. Neistinu je govorio i o svojim kontaktima sa Josipom Rimac. Na izričito postavljeno pitanje, pričao je kako se s njom susreo 2020. No jasno je i javno je objavljeno da su se po prvi puta sastali 2015. godine. Ja pretpostavljam da na sudu vode evidencije o tome koliko je spis stajao kod nekoga. Pa ako je spis kod nekoga u ladici 7, 8 ili 9 mjeseci, onda to sigurno nije onih mjesec i pol dana koje je spominjao Turudić. Ali od njega me ništa ne iznenađuje. Pa tako niti ovo. Ne stišavaju se reakcije oko izmjena kaznenog zakona kojim se želi kazniti sve one koji bi u buduće odavali informacije iz istraga. Iako se ističe da su novinari isključeni, Hrvatsko novinarsko društvo upozorava da se i dalje otvara prostor za maltretiranje novinara. Ovakvim prijedlogom zakona nisu zadovoljni ni oporbeni zastupnici koji optužuju premijera da time želi spriječiti otkrivanje novih afera. On odgovara da su potpuno u krivu. Broj 1, Hefe, Andrej ili AP. Pod tim se kodnim nazivima spominjao, uvjereni su mnogi, upravo Andrej Plenković u porukama koje su razmjenjivali oni protiv kojih se sad vode razni pravosudni procesi. Jasno je da je Plenković, nakon što se on pojavio u vrlo jasnoj situaciji koja pokazuje na trgovinu utjecajem,
odlučio zabraniti da takva situacija ikad više završi u medijima. I upravo zbog toga se igramo sa kaznenim zakonom. Koji novinarsko društvo naziva zakonom opasnih namjera, kojim se želi uticati na slobodan rad novinara, koji, iako ih se neće moći kazniti, moći će ih se maltretirati, uzimati mobitele ili računala. Ali ovo nije samo udar na medije, nego na sve građane, upozoravaju. Probajte zamisliti da nije bilo novinara i novinarki, ne bi znali za pijanu vožnju vukovarsko-srijemskog župana, ne bi znali tragične okolnosti smrti djevojke iz Osijeka. Ovo naprosto, ljudi moji, ne smije proći. Ovo ako prođe, crno nam se piše. Pa zato organiziraju prosvjed 31. siječnja koji će se održati na Markovu trgu. Podržali su ih i oporbeni saborski zastupnici. Ovo je jedan dodatan korak prema totalitarizmu. Ovo vam je primjerice zakon gdje bi se sve te, zapravo svi ti spisi, odnosno sve te informacije stavljale u trezor, a lozinka za taj trezor bi bio Andrej Plenković. Dakle, to je suština donošenja ovoga zakona. Za oporbu nema dvojbe. Ovim zakonskim izmjenama Plenković štiti sebe i svoj bliski krug. On, ako se sjećate, prije tih poruka je i govorio, kad su ga pitali o curenju informacija u nekim drugim slučajevima, govorio je ne može se ništa napraviti, živimo u demokraciji. Međutim, kad su iscurile poruke koje se izravno tiču njega i kompromitiraju njega, najedanput se sjetio uvesti u zakon. Ako se tvoje ime pojavilo u tom transkriptu sa Josipom Rimac, a u principu nije optužnica dignuta, pa nek sama javnost procijeni da li je to bilo u interesu javnosti ili ne, on bi trebao biti, da tako kažem, inteligentni. Predsjednik vlade uzvraća im, ovo je napor političkih protivnika vlade koji u javnosti žele stvoriti dojam da postoji nešto što zapravo ne postoji. Odbija i svaku tvrdnju da su izmjene zakona došle zbog AP poruka. Ne, to nije točno. I oni koji to tvrde su potpuno u krivu. Trebali bi se vratiti dosta unazad da shvate koji je razlog. Ali očito da ne znaju, pa neka živo uvjerenju zašto je to tako. I ponavlja, država mora spriječiti da se nekoga u ranim fazama postupka praktički medijski već osudi i da se informacije puštaju u javnost zbog nečijih interesa. I nije normalno. Kao što je rekao jučer u jednoj emisiji jedan kolega zastupnik, da jedan uski privilegirani krug ljudi manipulira s tim informacijama i koristi ih ne nužno da bi to imalo veze sa kaznenim postupkom, nego nekada i za sasvim desete ciljeve koji nikakve veze sa dokaznim materijalom nemaju. E to je ono što nije dobro. Oporba u izmjenama zakona ne vidi ništa dobro, baš suprotno. Najveća je opasnost za zviždače, kažu. Zviždači niti do sada nisu bili zaštićeni, a kamoli poticani da prijave sve ono što od nepravilnosti u sustavu vide, s ovim su zapravo ušutkani. I to je ono što HDZ-ova vlast želi. Želi ušutkanu državu, želi prestrašenu državu. Iako je oporba inzistirala da se o femicidu i otkrivanju informacija glasa odvojeno, to im nije prošlo, pa će kad to dođe na dnevni red morati odlučivati o obje teme istovremeno. Jelena Bokun, N1 Zagreb. Vlasnik osječke tvrtke za preradu plastike Drava International Zvonko Bede i još dvojica osumnjičenika za koje tužiteljstvo traži istražni zatvor u vezi s prošlogodišnjim požarom u toj tvrtki privedeni su jutros na osječki sud. Osječko odvjetništvo predložilo je određivanje istražnog zatvora koje se i dogodilo protiv trojice osumnjičenika zbog opasnosti od ponavljanja kaznenog djela i opasnosti od utjecaja na svjedoke. Vlasnika tvrtke Zvonka Bedea te 47-godišnjeg i 46-godišnjeg okrivljenika terete za teško kazneno djelo protiv okoliša, ugrožavanja okoliša postrojenjem te dovođenje u opasnost života i imovine opće opasnom radnjom ili sredstvom. Policijskim kriminalističkim istraživanjem utvrđena je osnovana sumnja da su protivno zakonskim odredbama skupljali, odlagali, odvozili i prevozili otpad, a obrana tvrdi da nema dokaza za utvrđivanje odgovornosti. Još jedna vijest iz sfere pravosuđa. Zbog zahtjeva obrana optuženika za izdvajanje nezakonitih dokaza u četvrtak na Županijskom sudu u Osijeku nije potvrđena optužnica protiv Damira Dekanića, vukovarsko-srijemskog župana i još 5 osoba koje USKOK tereti za kaznena djela trgovanja utjecajem
zlouporabe položaja ovlasti te pomaganja u zlouporabi položaja i ovlasti, odnosno za sudjelovanje u lažiranju okolnosti prometne nesreće koju je HDZ-ov župan u alkoholiziranom stanju izazvao službenim automobilom 17. travnja 2022. godine u Cerni. Kakvi su uvjeti rada u Podravci? Ovisi koga pitate. U novom sindikatu nezadovoljni su izjavama Martine Dalić. Mario Iveković poručuje da njegov sindikat nije reprezentativan i da se javljaju zato što su radnici nezadovoljni reprezentativnim sindikatima koji ne traže povećanje plaća. Ocjenjuje žalosnim što Dalić predlaže i diže plaću, a sindikati potpisuju ono što im ona pripremi. Martina Dalić govori o 5 valova povećanja plaće. Da mi to ogolimo, znači 3 koja su bila izvršena do ožujka prošle godine su najniže plaćenim radnicima mjesečno u džep donijela oko 100 eura u razdoblju od 2020. do 2022. I sada još imamo strašan val koji u stvari usklađenje sa porastom minimalne plaće. Znači, minimalna plaća danas je u Hrvatskoj 840 eura, prema našim izračunima najniže plaćeni radnici u Podravci imaju negdje oko 847 eura bruto plaću i onda imaju naravno te još neoporezive dodatke, što mi smatramo da je sramota za Podravku. Mi smo u stvari predložili da izvor financiranja povećanja plaća bude iz dva izvora. Jedno, smanjenje menadžerskih plaća koje su, kad uspoređujete sa radničkim, sramotno velike. U stvari, besramno velike. Znači, dok menadžeri dobivaju 10, 15, 20 tisuća eura, radnici su na minimalnoj plaći. Znači, to je neki nesrazmjer. Znači, Martina Dalić ide u Europu sa menadžerskim plaćama, ali ne ide u Europu sa radničkim plaćama, njih drži na, ajmo reći, hrvatskoj razini minimalne plaće i na taj način se stvara dobit sa kojom se strahovito hvali. Ako govorimo o prosjeku plaće, kao što je gospođa Dalić rekla, između 1060 i 1100 eura, prije svega buni prosjek plaće, može biti samo jedna brojka, ne mogu biti dva, i definitivno su menadžerske plaće u toj cifri. Otprilike 40% radnika, onih najniže plaćenih, ima plaću 7, 8 do 10 eura više od zajamčenog minimalca. Znači, možemo govoriti o 40% tih radnika koji su definitivno nezadovoljni. A na sve ovo se osvrnula Moira Homan, direktorica sektora za upravljanje ljudskim resursima u Podravki. Tvrdi da novi sindikat govori neistine. To je potpuna neistina. Prosječna plaća radnika na tarifi, dakle to su radnici koji su obuhvaćeni kolektivnim ugovorom bez menadžmenta, u 12. mjesecu iznosila 1059 eura bruto. I s time da smo mi sa sindikatima potpisali novi kolektivni ugovor koji je stupio na snagu s 1.12. i još pune efekte tog povećanja nemamo. Oni će se postepeno dešavati kroz naredna 3 mjeseca. To se može eventualno desiti za radnika koji nema nikakav radni staž, koji je jučer počeo raditi u Podravki na najnižem radnom mjestu i koji nema niti jedan rad u smjeni prekovremenog, druge smjene, noćnog rada itd., što teoretski u proizvodnji se ne može desiti. Izrael je uništio oko 2/3 Hamasovih borbenih postrojbi u Gazi, rekao je jučer izraelski premijer Benjamin Netanjahu, obvezavši se da će nastaviti s ratom do potpune pobjede. Naglasio je da se protivi uspostavi palestinske države u bilo kojem scenariju. Ističe da je Izraelu potrebna sigurnosna kontrola cijelog teritorija zapadno rijeke Jordan, unatoč američkom inzistiranju na dvodržavnom rješenju. Još ne je šlavimba lihima. אחד זה בעצם זה השמדת הגדודים של החמאס, זה המסגרות הלחימה המאורגנות שלהם. עד היום הושמדו 16-17 גדודים מתוך 24, ואחר כך יש לך עדיין טיהור השטח. שני הדברים, הפעולה הראשונה בדרך כלל יותר קצרה, הפעולה השנייה יותר ארוכה. Iranski saveznici, huistička milicija, ispalila je sinoć 2 protubrodske balističke rakete na tankeru u vlasništvu SAD-a
koje su udarile u vodu u blizini broda, priopćilo je Američko središnje zapovjedništvo. U napadaju nije bilo ozlijeđenih, niti je počinjena materijalna šteta. Izgred najnoviji usred rastućih napetosti u Crvenom moru, koje su poremetile globalnu trgovinu i potaknule strahove od uskih grla u opskrbi, dogodio se oko 21 sat. Petak je bio još jedan izazovan dan za sve meteoropate, a srećom za vikend će se vrijeme stabilizirati, ali će biti i značajno hladnije. Kristijan Božarov. Dobar dan, poštovani gledatelji. Od jutra pratimo značajnu promjenu vremena koja nam je stigla sa sjevera i sjeverozapada. Naime, dolazak hladnijeg zraka praćen sjevernim vjetrom i istovremeno vlažnijeg zraka s Mediterana uzrokovao je nastanak ciklone, obilnijih oborina koje su u većem dijelu Bosne vrlo brzo s padom temperature prešle u susnježicu pa snijeg u stvaranje snježnog pokrivača. Na jugu smo još uvijek izloženi dotoku topline. Zato su temperature zraka danas u Bosni i Hercegovini vrlo raznolike. U nastavku poslijepodneva i večeri oborinska zona će se i dalje zadržavati nad nama, u većem dijelu Bosne pada će snijeg. Na sjeverozapadu će sa dolaskom večeri on polako oslabjeti i prestati, a u Hercegovini kiša ponegdje praćena i grmljavinom, ali s padom temperature tijekom večernjih sati mjestimice i tamo može biti susnježice i snijega. Temperature zraka su 20 stupnjeva niže u Bosni u odnosu na jučer poslije podne i ostaće oko 0 ili minus 1 Celzijev stupanj do kraja dana, čak sa mrakom i koji stupanj u minusu uz moguću poledicu, a zahlađenje će se postupno proširiti i na krajnji jug, gdje će također sa dolaskom večeri temperatura biti sve niža. Vikend nam ipak donosi smirivanje vremenskih prilika. Još ujutro u dijelu Hercegovine i na istoku Bosne može biti malo slabih oborina. Zatim se očekuje ipak sunčanije vrijeme, ali ostaje nam hladno, a tijekom subote još će biti i dosta bure. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedan dnevnik N1 televizije. Svakako ostanite uz naš program, ostanite i uz naš portal n1info.hr, ali i društvene mreže. Ja vam želim ugodan nastavak večeri i vikend. Doviđenja.